večer svima. Ja sam Tomislav Hader iz Hrvatskog kluba Sesvete. Danas sam nastupao u kategoriji do 97 kg protiv Filipa Smetka. U prvoj rundi me poveo sa 6-0 te sam na kraju tijesno stigao borbu do rezultatom 6-6 i pobjedio tim rezultatom. Moj klub je izgubio rezultatom 6-4. Ja sam zadovoljan sa svim Hrvaćima i sa sobom i to je to otprilike.